Di ste ljudi? Trump je obećao razotkriti sve što elita skriva, a sada hladno tvrdi. Ti papiri ne postoje. Je li to bila samo još jedna predstava za mase ili nešto toliko duboko da ga ni on ne smije dodirnuti? U istom dahu nestaju dosjeji, pojavljuju se meme coini, lete projektili preko vikenda, a carine se dižu kao da su to sitni trikovi u pokeru. Ova priča nije linearna, ona je labirint, a svaki zavoj vodi u novu prostoriju punu pitanja na koja se sustav pravi da nema odgovor. Idemo redom, ali ne sporo, jer svaki trenutak odugovlačenja koristi onima koje žele da zaboraviš. Sjećate li se kako je Trump zvučao u izbornoj kampanji? Otvorit ću sve dosjeje. Epsteinova lista će biti javna. To nije bila tiha najava, to je bio megafon u lice svakome tko je već godinama sumnjao da je istina negdje zaključana. Ljudi su u to ulagali emocije, vjeru, glasove. A danas službeni glas kaže: akata nema. Kako nema nečega o čemu su mjesecima govorili tužitelji, odvjetnici, insajderi? Jedan odvjetnik koji je i sam bio prozivan zbog specijalnih masaža tvrdio je da je vidio imena, a drugi su šaptali da su dokumenti ležali na stolu državne odvjetnice. A sada jedno veliko ništa. Pustoš. Pitanje nije je li netko lagao, pitanje je tko je imao dovoljno moći da se cijela stvar presloži kao da nikada nije postojala. I zašto se to dešava baš sada? Zato što je materijal vrijedio više dok je skriven, jer onaj tko ucjenjuje ne baca oružje. A ako je ucjena temelj igre, objava bi srušila stol za sve. Ali nestali papiri su tek prva pukotina. Sljedeći trag ne miriše na papir, nego na svježe otisnuti digitalni novac. Zamisli donaciju koja nije ček ni bankovni transfer. Kupuješ token sa Trumpovim likom, a zauzvrat dobiješ pristup. Ne službeno naravno, ali kada se na blockchainu jasno vidi tko je uložio, a misteriozno se otvaraju vrata za večere i razgovore u 4 oka, teško je ne vidjeti taj uzorak. To je navodno nova forma političkog fundraisinga. U stvarnosti izgleda kao plati pa priđi. Je li legalno? Granica je ovdje pomalo mutna. Da li je moralno? O tome sude gledatelji koji jedva spajaju kraj s krajem dok donatori ulaze na crveni tepih. U transkriptu je to opisano kao nema očitije korupcije. Možda je to grubo rečeno, ali teško je zaboraviti scenu, zakup stola, svečana večera, predsjednik koji zna točno tko je kupio koliko. Ako si ti kupio Trump coin za 50 milijuna, ti nisi obožavatelj, ti si investitor u utjecaj. I nitko više ni ne skriva da je to biznis model. No dok se krugovi bogatih za stolom nasmijavaju, negdje daleko eksplodira raketa. I uvijek, gotovo uvijek, dok tržišta spavaju. I samo kratko da vam kažem nešto korisno. Ako živiš van Balkana, a i dalje pokušavaš gledat domaće kanale preko sumnjivih linkova, prestani se mučiti i prestani riskirati kaznu za takve radnje. Ja sam odavno prešao na NET-TV+. Svi kanali iz Srbije, Bosne, Hrvatske, Crne Gore. Radi na TV-u, laptopu, telefonu, gdje god poželite. Bez antena i bez komplikacija. Samo klik i gledaš. Link je dole ispod videa. Isprobajte potpuno besplatno. NET-TV+, televizija za sve nas u dijaspori. Da li je napad na Iran baš slučajno bio preko vikenda? Burze zatvorene, volatilnost stisnuta. Kada se tržišta ne miču, reakcije ostaju prigušene. Tko profitira kad nema panike u realnom vremenu? Odmah zatim najava 30% carina na robu iz Njemačke. Iznijansirano kao sjekira. Nema vremena za prilagodbu, nema razdoblja savjetovanja. Taman kad europska industrija diše na škrge, dobiva i ovaj odlučujući udarac. Plan, puka improvizacija. Ili promišljeni udar na konkurenciju, nakon što si već vezao donatore preko kripta.
Nitko ti to neće reći ravno u lice, ali uzorci se gomilaju. Udar pa kratki predah. Jedna tema ekskluzivno puni medije, a druga se utapa u šumi informacija. I dok se pitamo što je sljedeće, priča se naglo vraća kući. U zemlju u kojoj su ljudi koji su izgradili sve, sada prisiljeni pitati za otpisane jogurte. Da, ovo zvuči brutalno, ali tako ga opisuje čovjek u transkriptu. Vladaju nam apsolutni psihopati. Da li je ovo pretjerivanje? Možda i jeste, no činjenica ostaje. Njemačka isplaćuje prosječno 46% zadnje plaće, dok mnoge druge zemlje idu na 70, 80, čak i 90%. Ljudi koji su cijeli život uplaćivali, sada broje kovanice i traže popuste na hranu kojoj istječe rok. I dok se na daskama velikih arena priča o slobodi, državne blagajne pune tuđe vojske, tuđe ceste i tuđe interese. Kako uvjeriti nekoga tko je 30 godina radio da sustav nije protiv njega, kada vidi gdje ovaj sav novac odlazi? Kad im kažu da nema za mirovine, a ima za 100 milijardi u oružje, povjerenje se jednostavno topi. A kada povjerenje nestane, nudi se rješenje koje izgleda moderno, digitalno i glatko, ali miris mu je po čistoj kontroli. Christine Lagarde govori da nam dolazi digitalno središnje bankarsko sredstvo za naše dobro. U istom kadru izletio je riječ o kontroli. Ako je gotovina sloboda, onda je digitalna valuta ograda. U kešu možeš otići gdje želiš i kupiti što god želiš. U CBD svijetu netko može reći danas smiješ potrošiti samo 500 eura. Samo na hranu i režije. A benzin? Ne dolazi u obzir. Tvoja kvota za CO2 je potrošena. A sutra? Prosvjedovao si. Nema isplate ovaj mjesec. Mogućnosti su beskonačne, a bezobzirnost sustava je već pokazana. Glasine tvrde da je cilj modernizacija financija. A realnost može biti puno hladnija. Svaki tvoj trošak, svaki kilometar, svaka navika, sve je zapisano. I ne samo zapisano, nego je to ručica kojom se okrećeš kada pređeš liniju. Ako se ovo čini pretjeranim, sjeti se koliko je puta, to se nikada neće dogoditi, pretvoreno u to je nova norma. A dok pričamo o kontroli, isto vrijeme netko pritišće drugi gumb. Onaj koji poplavljuje sustav novcem koji više ništa ne vrijedi. Trump prema izvještajima želi rezati kamate za 300 baznih bodova. Najveći rez u povijesti federalnih rezervi. Jednim potezom poplava likvidnosti. To znači da se pumpa još jedan Mount Everest iznad već postojećeg duga. Kratkoročno, burze bi mogle eksplodirati prema gore, a dugoročno, boca vode koja je koštala 80 centi, koštat će 5 eura i 80 centi. Plaće neće pratiti, a realni standard će se topiti. I to ne mora završiti hiperinflacijom niti reformom valute. Dovoljno je da te svaka kupovina peče. I što radiš tada? Tražiš ono što ne gubi vrijednost dok valute tonu. Neki vide spas u Bitcoinu, drugi u zlatu ili srebru, a treći u zemlji, energiji, stvarima koje fizički postoje. Poanta nije da postanu skuplji. Poanta je da ostanu, dok sve oko njih gubi tlo. I to nije savjet za brzo bogaćenje. To je podsjetnik da novac nije broj na ekranu, nego mogućnost da kupiš stvar koju trebaš. Ako ekran kaže, previše si potrošio, kasno je onda za filozofiju. I zato ljudi bježe iz sustava prije nego sustav zatvori apsolutna sva vrata. Obećanja bez papira, tokeni umjesto kovčega, rakete u tišini vikenda, carine koje padaju kao malj, umirovljenici koji skupljaju boce, digitalni novac koji ti se smiješi dok ti steže lisice i jedna golema stara riječ koja drži sve to skupa. Povjerenje. Bez njega dolar je samo tinta, euro je samo piksel, a institucija je samo zgrada. S njim ljudi pristaju na sve. Zato je pitanje koje ostavljam tebi jednostavno, ali je ujedno i teško. Je li ovo samo još jedna verzija politike kako gledamo desetljećima? Ili se događa nešto novo,
dublje i opasnije. Ako je sve ovo normalno, zašto se onda toliko toga mora skrivati? Pišite mi dolje u komentarima. Što mislite? Što ste vidjeli? Gdje ste povukli crtu? I ne zaboravite, klik na subscribe nije samo broj za algoritam. To je signal da još ima ljudi koji žele pričati o onome što ne postoji. Ali to naravno nije cijela priča. Vidimo se uskoro. Čuvajte se.